Dobar dan, dragi ljudi. Danas sam malo gledala na društvenim mrežama objavu jedne drage dame koja je vrlo iskreno napisala da je malo nezadovoljna situacijom u kojoj se nalazi, a to je da je završila jednu vrijednu edukaciju i da nažalost ne može pronaći angažman, a obzirom na tu edukaciju. Naravno, riječ je o jednom učilištu, nevažno je, dakle, gdje je išla, gdje je pohađala tu edukaciju, riječ je o nekom verificiranom programu. I uglavnom, mene malo onako to se doimilo na način da još malo ponovim neke stvari vezano za uspjeh, rezultate, angažmane, zaradu i slično. Dakle, mi nećemo dobiti angažman sukladno našem obrazovanju, našim vještinama i sposobnostima, zato što naša znanja za naš uspjeh su otprilike utjecajna nekih 30%. 70% je naša osobnost, način na koji mi gledamo stvari, naša motiviranost. Isto tako naš nekakav dojam i naš odnos prema financijama, dakle ta financijska inteligencija. Jako je važno da se otvorimo u području financija, u području suradnji, da shvatimo da sve to što se događa nama trenutno, a nismo zadovoljni s tom situacijom, također je povezano s nama. Dakle, mi moramo preuzeti odgovornost i shvatiti da okolnosti koje nam se događaju nisu nametnute iz vanjskog svijeta, nego na određeni način reflektiraju ono što je u nama. Dakle, ako mi u nekom trenutku ne smatramo da smo dovoljno dobri za nešto, ako imamo pogrešan odnos ili pogrešno uvjerenje vezano za obilje, ako smo na neki način u osjećaju da smo zakinuti, da nas neko ne vrednuje dovoljno, da nas netko ne cijeni dovoljno, to će se sve reflektirati na naš život na način da ćemo dobivati u životu okolnosti koje će nam potvrđivati ta naša pogrešna uvjerenja. Dakle, ključna stvar, ako nam dugo nešto već ne ide od ruke, naravno svakom se nešto dogodi u životu, ali ako nam dugo vremena nešto ne ide od ruke, prva stvar je da krenemo od sebe, odnosno da pogledamo na koji način mi to gledamo život, na koji način gledamo te suradnje, kako gledamo financije, koja su pogrešna uvjerenja koja smo stekli još u djetinjstvu i da polako krenemo čistiti to sve nešto nakupljeno što je u nama, a mi u sebi imamo dovoljno problema koji će se kasnije reflektirati na taj naš život i okolnosti, mi ćemo biti ljuti na okolnosti. Dokle god smo ljuti na okolnosti, mi zapravo ne tražimo odgovornost u sebi. Ne znači da je situacija vani idealna, ne znači da su uvjeti dobri, ne znači da je ekonomija u nekom dobrom putu, ali ako se nama konstantno događa da smo zakinuti, onda nešto je s nama neka neravnoteža, odnosno mi nismo u balansu. Tako da, dragi moji ljudi, prva stvar je da se odreknemo tog osjećaja nemoći i da se odreknemo te tuge i ljutnje i osjećaja nesigurnosti da stvari nisu pod našom kontrolom, nego da počnemo u sebi tražiti te uzroke. Kada riješimo te uzroke, nevjerojatnom brzinom će vam se promijeniti i popraviti i te okolnosti. Ako su vam potrebne konzultacije na tu temu, bit će mi drago da se javite. Samo se sjetite, nisu znanja, nisu diplome sve ono što donosi određene benefite u životu, nego način na koji mi pristupamo životu i poslu i način na koji mi pristupamo ljudima. A prema ljudima ćemo pristupati na način kakvi smo mi, dakle kako se odnosimo i prema sebi. Ako mislimo da nismo dovoljno dobri, ako neke stvari sebi zamjeramo, ako mislimo da nismo nešto zaslužili, tako će nam se i pokazati. Vidimo se na konzultacijama. Pozdrav i doviđenja.